Ovali Snova naziv je tvrtke koja je potpisala ugovor o koncesiji na pomorskom dobru za izgradnju marine u Vela Luci. Vlasnik tvrtke je Ivo Šegon, sin bivšeg pomoćnika ministra financija. Oko projekta se podigla bura, pobunio se dio stanovništva, no uvjerava župan, stvari su zapravo jednostavne. Investitor će, kako je istaknuo Dobrosavić, uložiti u javno dobro, te u projekt koji kasnije ostaje županiji. Nismo bili nikome projekt vrijedan toliko milijuna kuna, nego investitor mora uložiti toliko milijuna kuna i još mora uložiti na javnoj infrastrukturi luke u Veloj Luci. Realizacija projekta ne bi bila moguća bez investicija u lučkom području i dobre suradnje koncesionara i nadležne lučke uprave. Projekt ove marine je zanimljiv zato što uključuje dvije faze, a oba dvije se naslanjaju na lučko područje koje je tamo, dakle nadležnosti županijske lučke uprave. Da bi se realiziralo ovo što vidimo od ovih željeza, to čini prvu fazu ove marine, kapaciteta negdje do 130-140 vezova. Bio je potreban jedan zahvat u lučkom području, a da bi se dogodila druga faza marine koja uključiva dodatnih 60 vezova, potrebno je produžiti postojeći pristan u županijskoj lučkoj upravi. Prva faza je pri kraju te obuhvaća 70% kapaciteta, dok će preostalih 30 podrazumijevati i neke nove zahvate. Da bi se ta druga faza marine mogla dogoditi, bit će važno završavati glavno trajektno pristanište zbog samog opterećenosti mula i svega ostalog. Dakle, nakon rasterećenja na trajektno pristanište slijedi završetak, odnosno dogradnja lučkog područja i nakon toga ove druge faze. Na gradilištu radi više od 50 radnika, a vrijednost ugovorenih radova je oko 4 milijuna eura. U principu se sastoji od dvije, tri glavne faze radova, to je bušenje morskog dna za ugradnju čeličnih cijevi, takozvanih pilota. Ovdje ih ima 130 ukupno, sve smo ih već izbušili. Sad iza mene možete vidjeti, tamo u fazi je betonaža tih armirano-betonskih pilota. Nakon toga ide ovaj montaža armirano-betonske jedne naglavnice. To je jedna ploča koja se stavlja na stup. Na taj stup se oslanjaju armirano-betonske grede i nosači i gore ide jedan sloj monolitizacije i to je to. Vlasnik tvrtke koncesionara o projektu nije pretjerano istupao medijima, no upravo javnost krivi za probleme s kojima se susretao. Malo i ti medijski natpisi su nas zaustavili u toj cijeloj priči, ali ne bi sada puno o tome. Što se tiče samoga projekta, vidite da su radovi, radi se punom parom na svim frontovima, puno je ljudi na gradilištu angažirano i nadamo se da ćemo ispoštivati sve rokove koje smo zacrtali i prema općini, prema županiji i prema svima drugima. Znači da marina će u principu po nekim našim planovima biti početkom mjeseca srpnja u funkciji, a sad na neke stvari ne možemo utjecati, ali nadamo se da će sve biti u redu i da će to tako biti ispoštivano kako smo i rekli. Eto. Obzirom na suradnju i zahtjevnost radova te potrebu za koordinacijom javnog i privatnog projekta, marina u Vela Luci jedinstven je projekt na hrvatskoj obali. Prva plovila vezove će zauzeti kroz mjesec dana.